Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Buttons i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Buttons i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Buttons i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Buttons i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Buttons i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije, lijep pozdrav po treći put s Hitrec Kacijana. Pred nama je ogled drugog kola skupine B između Dinama i Austrije. Dinamo je u prvom kolu ostvario pobjedu protiv Ferencvaroša od 3-0. S druge strane, Austrija je izgubila od madridskog Reala. Zato Austrijancima treba pod hitno pobjeda ukoliko žele nastaviti put prema finalu ovog turnira. Dok s druge strane i Dinamo igra pobjeda s obzirom na to da je Real u prvoj utakmici ove skupine drugog kola odigrano je u jutarnjem terminu, pobjedio Ferencvaroš s 3-0, tako da sad Real vodi, ima 6 bodova, Dinamo ima 3, a Austrija i Ferencvaroš su bez bodova. I u skupini B odigrani su djelomično susreti drugog kola. Tamo je Rijeka u jutarnjem terminu ponovno odigrala bez pogodaka, ovaj puta protiv Feyenoorda, u prvom kolu protiv Eintrachta, tako da Riječani imaju 2 boda nakon 2 kola. Nakon utakmice između Dinama i Austrije imat ćemo priliku pogledati i dvoboj između Eintrachta i Ulsana, momčadi iz B skupine. Dokad ja moram više ovako pričati, ući ću u prijenos s obzirom na probu, ali dobro. Ajde, može. Dobro. Za ekipu Dinama od prve minute igraće Dinko Horkaš na golu, David Čolina, Petar Čujić, Mihael Briški i Ivan Pranjić. U posljednjoj liniji ispred njih trojka
Tom Allen Tolić, Tomislav Knežević i Jurica Pršir u napadu, Čuže, Špikić i Bagarić. S druge strane, kada se pogleda ekipa Austrije, lako biste se mogli zabuniti s onom Dinama, zato što ima jako puno igrača koji potječu s ovih naših prostora. Evo, molim.
Poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije, lijep pozdrav sa stadiona Hitrec Kacijan. Pred nama je ogled drugog kola memorijalnog turnira Mladen Ramljak između Dinama i Bečke Austrije. Ogled je to drugog kola skupine A. Dinamo je u prvom kolu odigranom jučer pobjedio Ferencvaroš s uvjerljivih 3-0. S druge strane, Austrija je izgubila od Real Madrida s 2-0. No prije nego što se posvetimo današnjem susretu, idemo odraditi malo reklame. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav, želimo vam dobar dan i dobar nam došli u Maksimir na igralište Hitrec Kacijan. Sredina je drugoga dana 15. memorijalnog turnira Mladena Ramljaka. U očekivanju smo utakmice skupine A između domaćina Dinama juniora Modri protiv Bečke Austrije. Jutros su odigrane dvije utakmice i u našoj skupini je Real Madrid pobjedio Ferencvaroš 3-0. Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Batmis i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Igrači Austrije odrađuju posljednji dogovor sa svojim trenerom Džemom Sekerioluom. Nakon što su jučer igrali u ljubičastim dresovima, danas su u ovoj svojoj pod navodnike gostujućoj garnituri u bijelim dresovima, dok će zagrebački modri danas biti zagrebački narančasti. Dinamo u narančastim dresovima. Izašli su igrači na teren i uskoro će krenuti i ovaj protokolarni dio kada će suci povesti igrače jedne i druge momčadi na teren. 32 stupnja u Zagrebu, otprilike slično temperatura kao i jučer u ovo vrijeme. Doduše, taj prvi dan natjecanja je obilježilo ovo nevrijeme pred kraj dana. Zadnjih 10-15 minuta utakmice između Dinama i Ferencvaroša digao se jaki vjetar. Oblaci su prijetili prolomom oblaka, ali ipak nije bilo tako loše kao što je izgledalo. Dinamova postava danas: Horkaš, Briški, Čujić, Čužek, Knežević, Špikić, Pranjić, Čolina, Tolić, Pršir i Bagarić od prve minute. Ovako će to izgledati. 4-3-3 postava za koju se odlučio Tomislav Rukavina. Čuže, Špikić, Bagarić u vrhu napada. Knežević, Tolić, Pršir u veznom redu. Čujić, Briški kao dva stopera. Pranjić, Čolina na bokovima i Horkaš kao vratar. Ima tu dosta izmjena u odnosu na jučerašnji susret. Tomislav Rukavina, naravno, kao trener momčad ima pravo na to i sigurno da ima širi kadar nego što to imaju drugi treneri koji su došli ovdje u goste Dinamu na memorijalni turnir Mladena Ramljaka. S druge strane, kod Austrijanaca situacija je također izmijenjena u odnosu na jučerašnji dvoboj. Ima tu nekoliko izmjena, doduše Džem Sekriolu koristio je na kraju sve igrače koje je mogao, osim rezervnog vratara Sadileka, a danas će početi sa Hitnerom, Lukićem, Grančićem, Štajnerom, Prokopom, Bejićem, Vukovićem, Adamovim, Jukićem, Despotovićem, Kelešom i Sulcerom. 3-4-3 ili čak prije 5-3-2, takva će biti postava Austrije danas sa Sulcerom i Despotovićem u vrhu napada. Adamov se vratio na svoju prirodniju poziciju iz napada na desno krilo. Ima tu dosta igrača, vidite, po prezimenima koji potječu s ovih naših prostora, dakle uglavnom iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ali oni su svi već ta generacija koja je rođena u Austriji, iako održavaju svoj materinji jezik i svi ga još uvijek pričaju, na što sam se osobno uvjerio.
Današnji suci su Davor Bertol, prvi pomoćni Hrvoje Vrbanec i drugi pomoćni Kristijan Brezić. Tomislav Rukavina preuzeo je ovog ljeta juniore Dinama. I ako se po jutru dan poznaje, ako je suditi po prvom kolu, ono što smo imali priliku vidjeti protiv Ferencvaroša, izgledalo je to dosta dobro. Cem Sekeriolu sigurno je htio probuditi svoje igrače nakon poraza od Reala. Jučer 2-0 su Španjolci bili bolji, no treba istaknuti da je Real došao do dva pogotka u prvom poluvremenu i to do dva pogotka iz tri udaraca upućena na gol Austrije. Dakle, Španjolci su iskoristili gotovo sve prilike koje su im se pružile u prvom dijelu. U drugom poluvremenu Austrija je bila čak i u određenim segmentima bolji protivnik na utakmici, no na kraju ipak nisu Austrijanci uspjeli proći tu posljednju prepreku i zabiti pogodak, barem jedan, kako bi unijeli nemir u utakmicu i tako ulaze u ovaj susret bez bodova. Da pojasnimo još jednom malo o samom konceptu natjecanja, dakle imamo dvije skupine na memorijalu Mladena Ramljaka od po četiri momčadi. Nakon tri kola, nakon što odigraju svaka ekipa sa svakom, onda pobjednici skupina idu u finale, drugoplasirani u borbu za treće mjesto, treće plasirani za peto i četvrto plasirani za sedmo mjesto. Zato je svaki bod iznimno bitan. Krenula nam je utakmica, Austrija prva ima loptu. Odmah na početku ćemo reći da Austrija ima jako puno igrača koji su rođeni 2001. godine. Inače, ovo je turnir do 19 godina, dakle pravo nastupa imaju igrači rođeni nakon 1. siječnja 1999. godine. Za razliku od Austrije, Dinamo ima otprilike pola momčadi 99. i pola momčadi 2000. godišta. Real Madrid definitivno ima najmlađu ekipu na ovogodišnjem turniru. Njihova selekcija je sastavljena od igrača isključivo 2000. i 2001. godište. Prekršaj Sulcera. Jučer je Dinamo protiv Ferencvaroša u prvom kolu postavio se odmah od početka dosta visoko uz visok pritisak i nije dopuštao Mađarima da dođu do lopte. Vidjet ćemo kakav će biti slučaj i sada. Čuže na rubu kaznenog prostora, izvukao se van. Čolina. Lopta u prostor za Špikića. Nije stigao do nje. David Čolina je jedan od igrača koji jučer nisu igrali od prve minute. Igra tu na poziciji lijevog bočnog. Njegovu poziciju jučer je pokrivao Marko Đira koji je danas na klupi. Ali zasigurno da ovaj turnir Tomislavu Rukavini i njegovim suradnicima služi kao i svojevrsna provjera pred početak natjecanja prve hrvatske juniorske lige. Tako da će svi igrači dobiti priliku i određenu minutažu. I jučer u prvom kolu je Rukavina dao priliku gotovo svima jer nema ograničenja po pitanju zamjena, doduše ima. Dakle, 18 igrača smije biti u zapisniku, ali tih 7 rezervnih svi smiju ući u igru. Dakle, nema onog klasičnog ograničenja na 3 zamjene po utakmici. Austrijanci pokušavaju kreirati prvu ozbiljnu priliku. Adamov kod lopte vratit će natrag do Lukića Grančića. Steiner. Steiner je jučer imao pune ruke posla u prvom poluvremenu protiv Real Madrida. Imao je velikih problema s brzonogim Marvinom i sigurno da su i u Dinamu zapazili tog igrača koji je iznosio loptu i bio glavna prijetnja za gol Austrije. Doduše nije na kraju zabio, ali preko njegove strane su stigla oba pogotka. Hüttner
se uspio riješiti lopte prije nego što je Čuže došao do njega. Pranjić se izborio za loptu. Pranjić koji u susretu prvog kola nije uopće bio u zapisniku, ali je zato dobio priliku od prve minute danas. I bježi lopta Čolini. Jukić. Bejić. Lukić Grančić. Stvarno jako puno igrača porijeklom iz Hrvatske u dresu Austrije. Briški. Lopta se odbila od igrača Austrije u aut od Prokopa. Klupa Dinama mirna na samom početku, u ovih početnih gotovo 5 minuta. Uže. Velika borba na sredini terena za loptu. I uspio je na kraju tamo Bagarić natjerati Steinera na pogrešku. Bagarić je u prvom kolu, prvo poluvrijeme prosjedio na klupi, a onda je igrao na lijevom krilu u nastavku. Danas ga je evo na desnom. Stići će Čujić do lopte. Najsigurnije rješenje vratiti Horkašu. Horkaš smireno ne ispucava na pamet, odlučio je odigrati sa svojim suigračima, ali Austrija na početku uspjeva napraviti pritisak na posljednju liniju Dinama i to je za sada dobro. Tomu je u sredini ostao sam Sulcer, nije stigla lopta do njega. Evo prilike i Horkaš. Šesta minuta, prva intervencija Dinka Horkaša. Odlična obrana mladog vratara Dinama. Pogledajmo još jednom, ovo je bio udarac s preko 20 metara udaljenosti i spreman je na njega bio Horkaš. Udarac iz kuta za Austriju. I skliznula je lopta Bejiću s glave, ali ipak nije on bio posljednji koji je igrao njome. Još jednom gledamo taj udarac, to je Jukić bio. Za sada to je jedina ozbiljnija prilika koju smo imali mogućnosti vidjeti na utakmici. Čekamo odgovor Dinama. Hüttner je protiv Real Madrida bio dosta dobar na golu Austrije. Imao je pune ruke posla u drugom poluvremenu kada su se Austrijanci otvorili i krenuli u lov na pogodak ili dva kako bi se vratili u potpunosti u susret. Ali leđe im je odlično čuvao Hüttner. Uspio je Čujić presjeći u posljednji trenutak. Jukić. Jukić traži slobodnog igrača. Našao je Steinera. Prokop. Prokop prema Sulceru. Za sada u ovom početku Austrija je ta koja ima loptu u nogama, koja dominira u posjedu. I Briški čisti ispred Despotovića. Špikić se vratio skroz u obranu po loptu. Kapetanska vrpca bila je oko njegove ruke u prvom kolu, ali danas je oko ruke Tolića koji u prvom kolu nije igrao, nije bio ni u zapisniku, ali zato je danas dobio priliku. Inače, Tolić je bio kapetan, odnosno je kapetan te generacije i u domaćem prvenstvu.
Jukić. Lukić, Grančić, Adamov. Adamov nasnije ime Austrije. Na vrijeme. Pranjić presjeći loptu. Prekršaj Štajnera nad Bagarićem na sredini terena kako bi se spriječio brzi protuudar Dinama. Lukić, Grančić čvršći u skoku od Špikića, no lopta je za Dinamo. Još jednom izbačena lopta u aut. Ponovno Lukić, Grančić. Čuže. Čuže u duelu s Lukićem, Grančićem. I Lukić, Grančić za sada igra odlično u duelu u fazi obrane. Ne može ga se proći. Čolina. Novi aut za Dinamo. Čolina prema Špikiću, Špikić iz prve. Pobjegla je lopta Špikiću s noge. 10 minuta igre je za nama, Dinamo 0, Austrija 0. Situacija u poretku skupina je takva da je Real Madrid trenutačno prvi sa 6 bodova. Dinamo ima 3, Austrija i Ferencvaroš su za sada bez bodova, uz to da Dinamo i Austrija tek sada igraju svoju utakmicu drugog kola. Dinamo će u trećem i posljednjem kolu igrati protiv Real Madrida. Ta utakmica je na rasporedu sutra, također moći ćete pratiti na programu Hrvatske nogometne televizije. Jedan pravi spektakl i u Dinamo su se nadali da će taj susret biti onaj koji odlučuje koja će ekipa iz ove skupine ući u veliko finale. Nadamo se da će tako biti. Izborena lopta, kreće protuudar Dinama, Špikić. Špikić napada Adamova. Špikić i uspio je pogoditi samo sudca Davora Bertola, ali još uvijek nije očišćeno. Hüttner nema prekršaja u duelu sa Čužom. No, sada Prokop šalje loptu što je moguće dalje od gola Austrije. Jako puno je borbe na sredini terena za posjed. Dosta su gusto i jedni i drugi postavljeni. Lopta prema Sulceru, prejaka. Spreman je na to Horkaš. Horkaš je protiv Ferencvaroša imao u stvari jednu pravu intervenciju. Kada je Fekete izašao 1-1 s njim, Horkaš je izašao kao pobjednik iz te situacije. A sada je ovo opasna prilika, lopta za Špikića. Špikić i preko gola odlazi lopta visoko, visoko. 13. minuta, prva ozbiljna prilika Dinama na susretu. Čuže je proigrao Špikića. Pobjegao je Špikić odličnom Lukiću, Grančiću i Bejiću. Ali ostaje i dalje 0-0. Čolina prema Čuži, ali Bejić je tu. Stiže ispratiti. Bejić, ali samo do Tolića. Čujić. Brzo Čujić šalje loptu na drugu stranu. Pokušava se stvoriti višak. Briški u sredinu i dignuta zastavica. Ne vrijedi pogodak Marija Čuža. 14. minuta.
Lopta je u mreži Austrije, ali pogodak ne vrijedi. Evo ovdje vidimo situaciju već kad je lopta krenula prema napadaču Dinama. Ali vjerovat ćemo Bertolu i njegovim pomoćnicima. Ostaje i dalje 0-0 na Hitrec Kacijanu. Ponovna lopta prema Dinamovoj devetki. Briški i Despotović u trku. Izbacio je Briški u aut. Briški je jučer doveo Dinamo u vodstvo protiv Ferencvaroša. U sudačkoj nadoknadi prvog poluvremena zabio je gol glavom nakon udarca iz kuta. Dinamo je bio bolji u tom susretu tijekom cijelog prvog poluvremena. Imali su modri jedno 4-5 100%-nih prilika, no tek je Briški uspio probiti Vargu na golu Ferencvaroša i onda se sve otvorilo. U drugom dijelu je bilo mnogo lakše igrati. Bejić pritišće ga Čuže. Lukić Grančić. Dosta se poigravaju igrači Austrije tu u vlastitom 16 tercu. Jedna pogreška bi bila dovoljna. Čolina dolazi do lopte. Špikić. Čolina u prodoru. Čolina je prošao. Čolina može poslati loptu u sredinu i pak na kraju blok Adamova. Nije prošlo, no sada su problemima Dinamovci. Nisu jer je tu Horkaš, no ovo je sada opasno. Ovo je opasno, može li se Horkaš vratiti na gol? Horkaš se vratio, a Despotović već ide prema naprijed. Despotović pogodio je samo Briškog. Odlično je Horkaš ispratio cijelu ovu situaciju. Dosta je visoko izašao kako bi spriječio čistu kontru Austrije. Onako u maniri Manuela Neuera, kako to moderni vratari vole raditi. Lopta na Sulcera. I zaleđe. Sulcer je bio taj koji je igrao posljednji. Vratit će Horkaš loptu u igru. Šir pokušao ovako odmah iz prve proigrati nekoga od svojih napadača. Nije prošlo. Dinamo je ove sezone u lovu na svoj 13. naslov pobjednika Memorijala Mladena Ramljaka. Još su jedino Dinamo Kijev te prošle godine Akademija Abudža uspjeli osvajati prvo mjesto na ovom prestižnom turniru. Austriji je ovo prvo sudjelovanje nakon 11 godina, čak sad već i 12. Ona je i probila led što se tiče austrijskih predstavnika na ovome turniru. Prvi klub iz Austrije koji je ikad zaigrao na Memorijalu Mladena Ramljaka je bila upravo Austrija Beč. Nakon toga došli su i Šturm i Rapid Beč te Red Bull Salzburg. Rapid je čak 3 puta sudjelovao, najviše od svih austrijskih klubova. I osvojio
Najbolji plasman također od svih Austrijanaca, četvrto mjesto 2011. godine. Šir između dvojice. Na kraju out za Austriju. Osvojena lopta i prekršaj za Dinamo. Dobro je svoj posao odradio Ilija Bagarić. Prekršaj Prokopa. Da vidimo sada. Dinamo je protiv Ferencvaroša poveo iz prekida. I zanimljiv podatak. Na polovici smo prvog poluvremena. Dinamo još uvijek bez prekršaja. Da vidimo i hvata loptu ruke Hitner. Knežević je izvao slobodan udarac. I kreće odmah brzi odgovor Austrije, no Horkaš još jednom pravovremeno izlazi i pomaže svojim stoperima koji su otišli naprijed na skok. Čuže u borbi sa Lukićem Grančićem i Lukić Grančić čini prekršaj nad Marijom Čužom. Mario Čuže, velika nada Dinama. On je jedan od tri igrača koje Tomislav Rukavina ima na raspolaganju na ovom turniru koji će igrati bitnu ulogu u Dinamu 2 u drugoj hrvatskoj nogometnoj ligi, dakle u seniorskom nogometu ove sezone uz Čuža. Tu su još i Dario Špikić te vratar Dinko Horkaš. Minuta predaha, time out za Dinamo i Austriju. S obzirom na toplinu, a ova poruka da se sagrade stadioni je poruka Hrvatske nogometne televizije. S obzirom na uvjete kakvi su u Hrvatskoj, gdje sve mladi nogometaši moraju stasati, gdje kreću sa svojim karijerama i to u trenutku dolazi ovaj poziv kada imamo četiri kluba u posljednjem pretkolu europskih kupova, Rijeku Ligi prvaka i Tercet, Osijek, Dinamo i Hajduk u Europskoj ligi. U trenutku kada nakon ovog susreta slijedi i derbi između aktualnog prvaka Rijeke i Dinama na Rujevici, jednom prekrasnom zdanju i jednom stadionu koji bi trebao biti uzor svim drugim klubovima, odnosno čak ne klubovima u ovom slučaju, nego svim drugim sredinama, kako omogućiti mladima da se bave sportom i osigurati im barem onaj minimum dostojnih uvjeta kako bi mogli u miru razviti svoj talent. Vratili su se igrači Austrije na teren, dok na Dinamovoj klupi traju dogovori, onako košarkaški to izgleda. Pozvana je minuta predaha, dogovor pred prekid iz opasne zone. Dinamo ima slobodan udarac na nekih 30 metara od gola Austrije. Prilika je to možda za nekog odvažnog mladića i da uputi izravan udarac prema golu Hitnera, ali lako moguće da se odigra nekakva dogovorena akcija. Briški postavlja loptu. Ako Briški postavlja loptu s ove udaljenosti, možemo očekivati direktan udarac prema golu Hitnera. Briški direktno u živi zid. Ali Austrija dolazi prva do lopte i još jedan protuurad. Bez većih poteškoća se Dinamo na kraju uspio braniti. Već su Despotović i Sulcer hitali prema golu Dinama. Bejić.
Ivanić traži Despotovića dugom loptom, ali odlično se sada Tolić riješio svojeg čuvara, stvorio višak, tu je Špikić, Knežević, Čolina, nema zaleđa, Čolina u sredinu, Čuže, Čuže ima Špikića na povratnoj i dok se odlučio za dodavanje, već su se stvorila dvojica igrača Austrije na njemu. A Austrija ponovno pokušava zaprijetiti iz brzog napada. Sulcer. Sulcer je uspio ubaciti po kraje Čujića, no samo do Briškog u Dinamovom kaznenom prostoru. Velika borba između Kneževića i Vukovića na sredini terena. Dosta borbe, čvrstine u duelu i kod jednih i kod drugih, ali jako malo prekršaja i to je jako, jako lijepo za vidjeti. Ovo je opasno, Despotović i Sulcer preblizu su stali jedan drugome u kaznenom prostoru, nisu uspjeli doći do lopte, a Damov ponovno pokušava s druge strane. Steiner preko gola, Steiner daleko, daleko. Ostaje i dalje 0-0. Austrija je ta koja ima više udaraca u odnosu na Dinamo. Doduše ne previše, jedan udarac u okvir u 6. minuti, odlična intervencija Horkaša. S druge strane, Dinamo se piše onaj pokušaj loba Špikića. Knežević. Knežević. Jako je tu puno igrača u bijelim dresovima. Uspijevaju zatvoriti sve prilaze. Špikić je vidio da je tu previše nogu, da je pregusto. A da se proba malo na sunčanu stranu Hitreca odigrati. Nezgodna lopta prema Čujiću. Uspio je sačuvati. Jako dobro pokrivaju igrače Austrijanci. Mnogo bolje u odnosu na Ferencvaroš u prvom kolu. I zasigurno da je teže igrati veznoj liniji Dinama. Despotović ide prema Horkašu. No, nije ga uspio zastrašiti. Bagarić čuva loptu u igri. Nema prekršaja nad Steinerom. Pritišće Čuže, Hitner. Hitner adapti, ide lopta i ništa, samo udarac je u kazani prostor. Pogledajmo još jednom. Odlično ga je Tolić vidio, ali i odlična reakcija u obrani od strane Denisa Adamova. Knežević će izvesti korner. Knežević točno na glavu Bejića. No još uvijek nije gotova akcija. Sada je, jer je sviran premijerni prekršaj Dinama na susretu u 28. minuti. Dok juniori Dinama nastupaju na memorijalu Mladena Ramljaka, iskoristit ćemo ovu priliku da kažemo da su Dinamovi pioniri igrali u Engleskoj na izuzetno jakom turniru. U polufinalu su izgubili od Porta da bi osvojili treće mjesto nakon boljeg izvođenja 11 teraca protiv Chelsea.
Još jedan odličan rezultat Dinamove škole nogometa, a udarac iz kuta je za Austriju i Stefana Sulcera. Sulcer na 5 metara, dobra reakcija Špikića na prvoj vratnici. Sviran prekršaj Bagarića. Ostao je tamo ležati Vuković, ali brzo se pridigao. Prilika iz prekida za Austriju. Jan Keleš. Biće izvođač s ovih 30 metara. Može se i pucati Keleš i Horkaš siguran. Još jedan udarac u okvir Horkaševa gola i još jedna sigurna intervencija. Ovo je bilo blizu. Ali na svu sreću lopta ostaje kod Dinama. Točno je 30 minuta za nama i dalje smo bez pogoraka na Hitrec Kacijanu. Ogled drugog kola skupine A 15. jubilarnog memorijala Mladena Ramljaka. Dvoboj Dinama i Austrije. Špikić. Tu ima sada prostora, može se povući. Bagarić. Bagarić pokraj Prokopa, uspio je zavući loptu, no samo zakratko. Nova prilika, Bagarić. Ali jako dobro zatvaraju sve prilaze svojom golu Austrijanci. Knežević. Knežević si sada stvorio dosta prostora. Pranjić. Bagarić može ubaciti. Bagarić u kazneni prostor. Malo previsoka lopta. Prejaka lopta prema Pranjiću, ali Pranjić je uspio sačuvati u igri. Odlična reakcija. Blok, out za Dinamo. Da vidimo još jednom kako li je samo Pranjić sačuvao loptu u igri. To se ne viđa često. Ali ovdje sada Austrija uspjela doći do lopte. Pokušaj još jedne brze tranzicije. Ovaj puta spriječen u začetku. Dobar izlazak Bejića. Čujić i Sulcer i Despotović idu na njega. Ali Čujić smiren. Malo prejako je dao loptu Bagarić. I izgubio je. Lukić Grančić. I presikao je to Čolina. O, neće proći Špikić. Čisti Čujić. Out za Austriju i Denisa Adamova. Adamov je ovog proljeća bio i u Torinu na treninzima Juventusa na probi. Za sada ga crno-bijeli nisu uzeli u svoj klub, ali očito je to znak da je riječ o velikom talentu čim je dobio takvu priliku. Bejić.
Steiner. Jokić na sigurno. Grančić je izgubio loptu. Samo na trenutak. Hitner se poigrava i Čuže je umalo uspio doći do lopte. Dosta se Hitner voli zadržavati s loptom u nogama. Dosta riskantna je to igra. Ovaj puta umalo da mu je došla na naplatu. Pokušava Dinamo brzo prenijeti loptu s jedne na drugu stranu, ali za sada obrana Austrije to jako, jako dobro prati. Jako dobro bočno kretanje po linijama Austrijanaca. Za sada dosta taktičke discipline u fazi obrane. Ali sada bi moglo biti opasno. Špikić može pucati, neće. Ipak je odlučio dati loptu Bagariću na krilo. Bagarić, prizemna lopta samo do Steinera. Ali treba se sada vratiti natrag. Ipak Austrija u završnici prvog poluvremena više ne pokušava tako brzo izaći. Nakon što osvoji loptu. Sviran prekršaj Sulcera nad Čujićem. A Praniću bježi lopta u aut. Brzo to idu izvesti Austrijanci. Despotović i Briški. Lopta je ostala u igri, ali sada je Pranić izbija napokon. Čuže fenomenalno. Pokraj Bejića, Čuže ide prema kaznenom prostoru, no Bejić se uspio zatvoriti. Grančić. Keleš prolazi pokraj Tolića. Ima tamo prostora za Prokopa. Prokop može ubaciti. Prokop, ali Čolina je tu. Nema prekršaja. Tolić izbija, ali ide novi napad Austrije. Prokop, prošla je lopta, Prokop ne. Prekršaj je Pranjića. 38. minuta. Prilika da se ubaci lopta iz ove pozicije u kazneni prostor Dinama. Ipak su to kratko i brzo izveli Austrijanci. Jukić vratit će natrag do Steinera. Kada je ovako postavljena obrana Dinama, Austrijanci ne mogu stvoriti konkretniju priliku. Zato su najviše prijetili iz protunapada. Out za Dinamo. Keleš dosta brzo, Dinamo gubi loptu. I ovdje je sviran prekršaj. I za svaki slučaj Davor Bertol pokazuje Jukiću
da nema rasprave s njime. Lukić Grančić, Adamov i Špikić se bori tu za loptu. Špikić je uspio osvojiti. Špikić i vratit će na prekršaj Bertol jer je Adamov sapleo Špikića s leđa u trenutku kad je Dinamova 11-ka prošla dalje. Gledamo još jednom, odlična reakcija Špikića. Napad Dinama, dobro proigravanje u kazanom prostoru, se našao Pranjić. No i Austrijanci to dobro prate. Bližimo se isteku 40. posljednje minute osnovnog dijela u prvom poluvremenu. Ostaje još sudačka nadoknada. Ovdje je lopta pobjegla Bagariću. Dakle, 40. minuta je istekla. Rezultat je i dalje 0-0. Traži se od Hitnera da vrati loptu u igru. Sad je to učinio. Pranjić, Tolić, Čolina, Špikić, brzo igra Dinamo prema naprijed, Knežević, Knežević odmah iz prve u sredinu, ovo je opasno i nema pogotka, nema pogotka, Bagarić je pucao, a Steiner se stigao vratiti i blokirati, ovdje je propustio loptu Čuže, Bagarić odmah iz prve, a Steiner u posljednji trenutak. Udarac iz kuta. Knežević će izvesti iz ove pozicije. U ovoj minuti je Dinamo u prvom kolu stigao do vodstva protiv Ferencvaroša i ovaj puta još nije gotovo ispred gola Austrije. Velika je gužva tamo u 16-tercu. Na kraju ništa od cijele te situacije i kraj prvog poluvremena označio je Davor Bertol bez pogodaka na Hitrec-Kacijanu u ogledu drugog kola skupine A između Dinama i Austrije. Idemo na reklame. Igrači Austrije odlučili su ostati na terenu tijekom ovog predaha između dva poluvremena kako bi se dogovorili što učiniti u nastavku. Austrija s više
lopte u svojim nogama tijekom prvog poluvremena i s više udaraca u odnosu na Dinamo. 3 od toga 2 u okvir, dok je Dinamo za sada bez udaraca u okvir gola Valerijana Hitnera. Dakle, nakon prvih 40 minuta rezultat je 0-0, još uvijek je to dosta solidno za Dinamo i jedan bod bio bi dobar, ali ne tako dobar kao sva tri uoči posljednjeg kola. Predahnut ćemo nekoliko minuta pa ćemo se vratiti uoči početka drugog poluvremena. Poštovani gledatelji, još jednom lijep pozdrav s Hitrec Kacijana. Za nama je prvo poluvrijeme utakmice drugog kola skupine A na memorijalu Mladena Ramljaka između Dinama i Austrije. Rezultat je za sada 0-0.
vidjet ćemo kako će se sve odviti u drugom poluvremenu, a prije nego što se vratimo samome susretu i prije nego što igrači izađu na teren, idemo još malo reklama odraditi. Igrači Austrije na terenu su odradili su svoje dogovore s trenerom Džemom Sekriolom, dok Dinamovih igrača još uvijek nema na travnjaku Hitrec Kacijana, još uvijek ih iščekujemo. I onda ćemo vidjeti kako će sve izgledati u drugom poluvremenu nakon prvih 40 minuta utakmice između Dinama i Austrije. Rezultat je 0-0. Vrijeme i pogled ugodan na Hitrec Kacijanu. Iako ima 30 stupnjeva u zraku, puše lagani vjetrić, tako da je i ugodno igračima na terenu koliko može biti u ovim ljetnim mjesecima. Ovo nam je savršena prilika da kažemo nešto i o čovjeku koji, odnosno čije ime nosi sam ovaj turnir, dakle o Mladenu Ramljaku. Riječ je o bivšem igraču Dinama koji je ostavio veliki trag, igrao je značajnu ulogu u Dinamovoj obrani tijekom osvajanja onog jedinog i prvog kupa velesajamskih gradova i jedinog trofeja koji je osvojio hrvatski klupski nogomet. Čovjek je to koji je veći dio karijere proveo u Dinamu. Odigrao je i nekoliko sezona u Feyenoordu. Od 74. do 77. godine je igrao za klub iz Rotterdama. Uspio osvojiti jedno nizozemsko prvenstvo te kup UEFA. Nažalost, preminuo je u prometnoj nesreći kod Novske 13. rujna 1978. godine. Tada je imao 33 godine. Ovogodišnji 15. jubilarni turnir Mladena Ramljaka poklapa se dakle i s 50. godišnjicom otkako je Dinamo osvojio kup velesajamskih gradova. A Ramljak je, kao što sam već i rekao, igrao tada za Dinamo. Također u prosincu škola nogometa građanskog nogometnog kluba Dinamo napunit će 50 godina i ovo je jedan od rezultata te škole, ovaj turnir koji privlači zaista sjajne momčadi, dakle od samog Real Madrida, Galatasaraja, tu su još bili Espanjol, Villarreal, Lokomotiv Moskva, Dinamo Kijev, bilo je tu klubova iz raznih država, otprilike 30 država je nastupilo tijekom ovih 15 godina turnira. I to sa svih kontinenata. Jedino još nismo imali priliku ugostiti u Zagrebu nekakvu momčad s Antarktika, ali koliko nam je poznato u posljednje vrijeme tamo se nogomet ne igra.
Tomislav Rukavina, ozbiljnog lica, izlazi na travnjak. Vidjet ćemo kako će to izgledati u drugom poluvremenu. 0-0 je za sada rezultat. Austrija je imala više udaraca prema golu Dinama, no nije Austrija bila pretjerano dominantna u tom prvom dijelu. Ali definitivno se vidi razlika u kvaliteti protivnika u odnosu na Ferencvaroš. Sprema se i zamjena u Dinamu. Luka Jelenić je spreman ući. Čeka Mario Čuže na centru da se obavi ta zamjena. Dakle, Luka Jelenić ulazi na početku drugog poluvremena. Riječ je o igraču rođenom 2000. godišta. A nije on jedini koji je ušao u igru. Ušli su još i Juraj Ljubić te Dino Kapitanović, dok su Ljubić i Kapitanović i protiv Ferencvaroša ušli s klupe u drugom poluvremenu. Luka Jelenić nije bio na klupi u tom dvoboju, nije ga bilo ni u zapisniku. Igrao je prošle godine za kadete. Ove godine nada se značajnijoj minutaži u juniorskoj konkurenciji. Juraj Ljubić, njegova generacija 2000. godište, bio je član reprezentacije do 17 godina na ovogodišnjem europskom prvenstvu u Hrvatskoj, dok je Dino Kapitanović napadač, krilni napadač, koji je stigao u Dinamo iz Splita. Lopta u sredinu, Špikić, Čuže ipak nije uspio doći do nje. Prva situacija na početku drugog poluvremena za Dinamo. Za sada može se vidjeti da su iz igre izašli Bagarić i Čujić. Prokop u duelu s Kapitanovićem. Kapitanović se izborio za loptu. Može li ubaciti? Pokušao ovako vanjskom, ali još uvijek prilika za Kapitanovića. Ništa za sada. Velika borba za loptu. Knežević ju je uspio osvojiti. Borba je za svaki posjed jako velika na terenu. Kapitanović pokušava ponovno Dinamo brzo kreirati priliku. Dobro, Kapitanović proigrava. Ljubić pokušava za Pranjića odigrati. Nije uspio. Za sada Dinamo angažiraniji, bolji na početku drugog poluvremena. Udarac iz kuta za Modre. Tomislav Knežević će ga izvesti. Knežević i Hitner. Još uvijek nije očišćeno. Hitneru ispala lopta iz roko i Dinamo vodi 1-0. Dinamo vodi 1-0. Je li to opet bio Briški? Bila je tu velika gužva u kaznenom prostoru. Izgleda da je ponovno pogodak zabio s brojem 4 Mihael Briški. 44. minuta, 1-0, vodi Dinamo. Najbolja moguća situacija na početku drugog poluvremena. Gledamo još jednom, Briški je prvo tu pogodio Kapitanovića, a onda iz druge uspio zabiti. I protiv Ferencvaroša je zabio prvi pogodak za Dinamo nakon udarca iz kuta. I sada protiv Austrije Beč.
44. minuta, Dinamo vodi 1-0. Zanimljivo, Briški je postigao svoj drugi pogodak na turniru i uz Casasa, igrača Real Madrida, trenutačno je jedini koji je na memorijalu Mladena Ramljaka zabio više od jednog pogotka. Gledamo još jednom, Hitneru je ovdje ispala lopta, nitko ga nije dirao, dakle nema govora o prekršaju nad vratarom. I tu situaciju je iskoristio Mihajl Briški. Sada se lakše diše, isplatio se ovaj početni pritisak Dinama na početku drugog poluvremena. Prekršaj za Dinamo, tamo je ostao na travnjaku Luka Jelenić. Visoki stoper Dinama. Da, ovdje je dobio udarac nogom od Despotovića u padu. Špikić uspio se riješiti čuvara i odlično proigravanje, no ipak je označeno zaleđe. Ništa od ovog trka Čoline. Ali dobro izgleda Dinamo na početku drugog poluvremena. I ova ideja Špikića je bila vrlo dobra, no sada pogreška Austrije i nije uspio to odmah iz prve iskoristiti Ljubić. Novi udarac iz kuta. Nova prilika. Iz kornera ponovno ide prema lopti Tomislav Knežević. Da vidimo još jednom, kriva predaja. Nije tu uspio odmah iz prve primiriti loptu kako je htio Juraj Ljubić. Naravno i legende Dinama na tribinama, Hitrec Kacijana, Ivo Šušak. I ovo je prilika sada, umalo pogodak. Ostaje dalje 1-0, Mario Čuže. Pogledajmo još jednom. Nadskočio je Čuže cijelu obranu Austrije. A posljednji je tamo igrao na crti Jan Keleš. Ponovno ide prema korneru Knežević. Nova prilika za Dinamo. Knežević ovaj puta na prvu vratnicu i 2-0. Odličan potez Darija Špikića. I Dinamo ima veliku prednost sada. Pogledajmo još jednom. Knežević. I fenomenalno pogađa tamo Špikić. Lopta ulazi u mrežu. Za trenutak sam zastao, nisam bio siguran je li to možda skrenuo igrač Austrije. Ali za sada mi ćemo pisati da je pogodak zabio Špikić. Nastavlja se to odlično izdanje Dinama u drugom poluvremenu. U samo nekoliko minuta slomljena je Austrija. 48. minuta, Dinamo već ima prednost od 2 pogotka. Ide novi napad Dinama. Špikić, dobra lopta u prostor. Čolina se bori tamo sa Damovim i novi udarac iz kuta. Opasan je, strašno je opasan Dinamo iz kornera. 3 od 6 pogoraka stiglo je upravo iz tih situacija. Šesti udarac iz kuta. Ponovno izvođač Tomislav Knežević. Knežević i ovaj puta Bejić uspjeva očistiti. Onda jedan udarac iz prve, iz velike daljine Ivana Pranjića. Završio je daleko od gola. Dinamo je dakle postigao
tri od pet pogodaka nakon udaraca iz kuta i svaki puta je izvođač bio Tomislav Knežević. Inače, Knežević je i postigao pogodak protiv Ferencvaroša za 2-0 s bijele točke. Riječ je o igraču rođenom 99. godine. Prošle sezone dva puta ušao s klupe u juniorskoj ligi prvaka za juniore Dinama. I to kao igrač koji je bio godinu mlađi u odnosu na konkurenciju. Dakle, u Ligi prvaka su prošle godine nastupali igrači rođeni 98. godine, uz pravo na tri iznimke 97. godišta. Za sada u drugom poluvremenu stvari se odvijaju vrlo dobro za zagrebački sastav. Brički i Špikić. 44. 48. minuta. Steiner. Vuković pa ponovno Steiner. Austrija sada mora krenuti prema naprijed. Austrijancima u ovom trenutku igra samo pobjeda ukoliko žele ostati u toj borbi za prvo mjesto u skupini za plasman u veliko finale, jer iako su izgubili od Real Madrida prema propozicijama, prvo mjerilo u slučaju da dva kluba imaju jednak broj bodova je gol razlika. Dakle, prilika je za Austriju. No, u ovom trenutku ona je jako, jako daleko od eventualne borbe za finale. U slučaju da ovaj susret završi ovako, Dinamo i Real u potpunosti bi bili izjednačeni uoči utakmice posljednjeg kola, njihovog međusobnog dvoboja. Jedni drugi imali bi po šest bodova uz gol razliku identičnu 5-0. I na primjer, u slučaju da taj susret posljednjeg kola između Dinama i Reala završi 0-0, dakle bez pogodaka, i da jedni i drugi ostanu s istim brojem bodova, onda bi se bacao novčić da se vidi tko će proći u veliko finale, jer svaki drugi kriterij bio bi u potpunosti izjednačen. No, Austrija će sada sigurno krenuti više prema naprijed oko Mitije, nakon što je u ovih prvih 7-8 minuta drugog poluvremena prepustila inicijativu Dinamu. Odnosno, da budemo konkretni, Dinamo je preuzeo inicijativu. Nove zamjene. Steiner je napustio igru kod Austrije. Ući će Leo Maroš i Pascal Maher. A u igru ulazi s brojem 22 kod Dinama Leon Šipoš. Mario Čuže izašao iz igre. Mario Čuže, još jedna solidna predstava. Ovaj puta se nije upisao u listu strijelaca. A Leon Šipoš, koji je ušao u igru, je napadač rođen 2000. godine. Dakle, do ove sezone još uvijek je bio u konkurenciji kadeta i u protekloj sezoni bio najbolji strijelac kadetske lige. Dinamo je osvojio naslov prvaka Hrvatske u kadetskoj konkurenciji, to poprilično uvjerljivo još negdje sredinom travnja nakon pobjede protiv Rijeke. Dinamovi kadeti su proslavili taj naslov. Doduše, Leon Šipoš nije bio s reprezentacijom na evropskom prvenstvu, zasigurno da bi jedan takav napadač dobro došao. A nadamo se da će u ovih pola sata, nešto malo manje koliko je ostalo do kraja utakmice, pokazati o kakvom se talentu radi. Kroz noge gura loptu, odlično Maroš, no uspjeva Horkaš na kraju očistiti da lopta ne ode u korner. Thank you.
Za sada Dinko Horkaš čiste mreže na turniru. Nadamo se da će tako ostati i do kraja. Austrija sve bliže i bliže Dinamovom golu, no Dinamova obrana još uvijek izgleda dosta dobro. Prokop će izvesti aut. Prokop i dalje s loptom, ali Špikić uspio uzeti. I sada još jedna pogreška u predaji lopte i tu je odmah prekršaj napravljen nad Čolinom. Čolina je također jedan od ovih igrača koji su rođeni 2000. u Dinamovoj konkurenciji na ovome turniru i on je bio član reprezentacije do 17 godina na evropskom prvenstvu, ujedno i strijelac možda i najljepšeg pogotka Eura. Nama sigurno jeste najljepši protiv Španjolske, kasnijeg prvaka Europe. Ali vidimo, ide novi napad Dinama, Kapitanović. Kapitanović navukao je dvojicu igrača na sebe. Poigrava se ovdje s Prokopom. Kapitanović. Bagarić mu se priključuje. No, ništa od svega, vraćena lopta natrag. Nije se odlučio za ubačaj Kapitanović. Špikić. Špikić protiv Lukića Grančića. Špikić prema Čolini. Ipak prati razvoj situacije Majer. Velika borba na sredini terena i Knežević šalje loptu prema Kapitanoviću prejako. minuta, Dinamo vodi 2-0. Odličan okret Tolića. Nije mu uspio Vuković u dresu Austrije uzeti loptu, ali Knežević u dresu Dinama je. Obrzo Dinamo dolazi do novog posjeda. Prekršaj Tolića nad Kelešom. Vuković. Uspjeva lopta doći na kraju do Prokopa. Prokop povratna, no na mjestu je tu još jednom Pranjić. Udarac iz kuta je za Austriju. Da vidimo što Austrijanci mogu učiniti iz prekida. Jukić je tamo kod lopte. Jukić u sredinu i ovo je opasno, pokraj vratnice Horkaševa gola, lopta je prošla, ostaje i dalje 2-0 za Dinamo u 58. minuti. Da vidimo još jednom. Lukić Grančić visoko u skoku, ali lopta odlazi tik uz vratnicu. Nova zamjena. David Hochreiter je ušao u igru kod Austrije, a izašao je Aleksandar Jukić. Tri zamjene napravio je Sekeriolu, četiri Rukavina. Rukavina još ima Luku Pavlaka, Marka Điru i Marka Živkovića na klupi. Hochreiter
pokušao sada Austrija ovako preskakanjem igre i ovo bi možda moglo upaliti. Da, nema Horkaša. Horkaš još jednom pravovremeno istrčava s gola i pravovremeno se rješava opasnosti. Lopta je došla do Adamova. Nije uspio Jelenić dobro glavom odigrati. No, Horkaš je tu da popravi. Hochreiter, Bejić. Vratit će Bejić natrag. Hüttner ovaj puta se odlučuje odmah ispucati loptu. Pritišće, Dinamo pokušava doći do lopte, ali za sada ona kao da se lijepi za noge Austrijanaca. Nova prilika, ali tu je Jelenić. Točno smo na polovici drugog poluvremena. Davor Bertol označio je time out, odnosno minutu predaha, da će igračima jedne i druge momčadi da se osvježe. Dinamo odličan u prvih 10 minuta drugog poluvremena. Dinamo je uspio zabiti dva pogotka. Strijelci Briški i Špikić. Naravno, naša akcija Sagradimo stadione nastavlja se i dalje. Još jednom podsjećamo da je vrijeme da se uključite u akciju i da svi zajedno pošaljemo poruku onima koji odlučuju. Nakon što je Dinamo zabio dva pogotka, Austrija je odlučila preuzeti malo inicijativu, odnosno dosta preuzeti inicijativu, i ova prilika Lukića Grančića je u stvari najveći produkt svega toga. Međutim, i dalje mreža Dinka Horkaša je čista, njegova vrata su zaključana i vidjet ćemo kako će se sve odvijati dalje. Bilo bi odlično da ovim rezultatom završi susret, međutim i još jedan pogodak u mreži Austrije dobro bi došao, jer bi onda Dinamo u oči trećeg kola bio samostalno na prvom mjestu. Rukavina je dosta savjeta udijelio svojim momcima, svojim igračima uoči nastavka igre. Napravio je dosta zamjena. Vidjet ćemo hoće li iskoristiti i preostale igrače. Pavlak i Đira koji su na klupi su igrali od prve minute protiv Ferencvaroša. Đira je odradio utakmicu do kraja dok je Pavlak napustio teren, odnosno bio je zamijenjen u drugom poluvremenu. Marko Živković jedino još nije imao priliku zaigrati. Nisu uspjeli Dinamovi igrači sačuvati loptu na sredini terena. Pokušava brzo odgovoriti Austrija preko Prokopa. Prokop, lopta dolazi do Keleša. Keleš u sredinu, Horkaš. Izgledalo je kao da će Keleš ubaciti, na kraju je lopta otišla skroz do Horkaša. Da vidimo još jednom. Za svaki slučaj Horkaš je skrenuo u korner i ovo je, sada dok gledamo ovu ponovljenu snimku, Austrija je bila u novoj prilici. Sva sreća, daleko od gola je otišla lopta. Pogledajmo još jednom tu situaciju. Adamov je bio u prilici. Luka Pavlak ulazi u igru u 64. minuti. A tamo polagano prema klupi ide Tomislav Knežević. Još jedna odlična predstava Tomislava Kneževića, čovjeka koji je specijaliziran za izvođenje prekida. Vidimo i Marko Đira oblači dres, uskoro bi i on trebao ući u igru. Kapitanović u borbi s Bejićem i
Uspio je Kapitanović iz teške situacije izvući udarac iz kuta. Dobrodošao udarac iz kuta, da vidimo sada kako će to izgledati kada Juraj Ljubić preuzme ulogu izvođača kornera. Ljubić na prvu vratnicu, ovo je opasno i 3-0, Kapitanović. Ljubić je ubacio, Špikić produžio, a Kapitanović zabio za 3-0 i ponovno je Dinamo zabio nakon udarca iz kuta. 65. minuta, 3-0, Dino Kapitanović. Uspio je Kapitanović realizirati ovu situaciju. Pogledajmo još jednom, Ljubić za Špikića i Špikić produžuje za Kapitanovića. Ostao je sam nečuvan 2 metra od gola Hüttnera i to je iskoristio. E sada u ovom trenutku cijela ona teorija da bi možda o rezultatu, o ishodu ove skupine odlučio i Novčić, pada u vodu jer je Dinamo zabio i treći pogodak. A izlaze 3 igrača Austrije s brojem 14 Vuković, s brojem 16 Despotović i s brojem 10 Keleš. A ušli su Kukča, Edelhofer i Pesl. Dakle, od igrača koji nisu vratari, ostao je još samo Marko Đira u obje ekipe koji nije ušao. A upravo sada, dok se sprema ovaj udarac iz kuta Austrije, Marko Đira je stao uz prvog pomoćnog suca i čeka svoju priliku kako bi ušao u igru. Pitanje je sada gdje će ga Rukavina koristiti, ali pogledamo mi prvo ovaj udarac iz kuta, Horkaš. Na drugu vratnicu odlazi lopta, nije ju Horkaš na kraju uopće dotaknuo. A nije ona dirala nikoga ni od Austrijinih igrača, tako da će lopta biti za vratara Dinama. Ali neće samo Đira ući, ući će i rezervni vratar Dinama. Dva Marka u igri. Izlazi Dinko Horkaš, Marko Živković ulazi u igru, dobio je i on svoju minutažu. A ulazi Đira umjesto Darija Špikića. Biće zanimljivo vidjeti kako će sada izgledati Dinamova igra. Dakle, zavjerovati je da će Đira stati onda na poziciju lijevog bočnog. A da će tamo Čolina ići više naprijed. Jelenić za trenutak se riješio lopte. Dosta je tu pokušaj na sredini terena da jedni i drugi dođu do posjeda, ali sada je stigla lopta do Kapitanovića. Kapitanović se odlučio na dribling, imao je Ljubića koji mu je dolazio iz drugog plana i sada Kapitanović čini prekršaj. I sada će biti nepotreban žuti karton za Ljubića. Kapitanović je napravio prekršaj nad Prokopom, nema sumnje u to, a onda je Ljubić malo odgurnuo loptu i za to zaradio žuti karton. 69. minuta. Drugi žuti karton za Dinamo na ovom turniru. Još jedino Marko Đira ima iz utakmice protiv Ferencvaroša. A sada prekršaj nad Kapitanovićem. Kapitanović pokušava tamo između Kukče i Prokopa proći, neće ići. Kukča
Uspijevaju sada nekoliko dobrih pasova povezati igrači Austrije. Ovo bi sada moglo biti opasno. Edelhofer u prazno šalje loptu. Nema tamo nikoga i Lak plijeni ova lopta za Marka Živkovića. Marko Živković, 99. godište, nastupio je na turniru u njemačkom Oberndorfu nedavno, u kojem je selekcija uglavnom od ovih igrača Dinama odigrala vrlo dobro, osvojila na kraju i treće mjesto, a Živković je proglašen za najboljeg vratara turnira. Prokop, odlično čitanje igre Kapitanovića i sada Kapitanović vuče brzi protunapad. Kapitanović prolazi Bejića, ima Šipoša u sredini. Kapitanović, Šipoš i pokraj gola. 70. minuta, mogao je Dinamo i do četvrtog pogotka. Ostaje 3-0. Odlično je Kapitanović prošao. Malo je nedostajalo Šipošu da zabije pogodak i poveća prednost Dinamo. Ovako ostaje 3-0, 10 minuta, sad i manje od 10 minuta do kraja utakmice. Odlična prednost za Dinamo u oči utakmice trećeg kola, a evo novog napada, ponovno lopta ide na Šipoša. Nije uspio prihvatiti i sada je pogodio Đira točno u Šipoša. Pokušava Austrija brzo odgovoriti. Prokop. Prokop na drugu stranu prema Adamovu. Adamov, Jelenić je uz njega i Jelenić u velikoj borbi. Prilika je i pogodak. 3-1 smanjila je Austrija. Lijep udarac, lijep pogodak. Adamov tamo trči po loptu kako bi je što prije vratio na centar. Prvi pogodak koji je Dinamo primio na ovome turniru. Pogledajmo još jednom. Velika je tu borba bila Adamova. Ostavio je loptu. Strijelac je zabio. Strijelac je ovog pogotka Pascal Maier. S brojem 7, malo je teško vidjeti iz ove pozicije, sunce točno tuče prema Maieru. Ali to je definitivno bio on. Lijep pogodak, moramo priznati. Marko Živković ostao je ukopan na mjestu, nije mogao reagirati bolje. No i dalje Dinamo ima dva pogotka prednosti. Maier ovaj puta pokušava biti asistent. Nije uspio. Udarac iz kuta, on će ga izvesti. Sada je Austrija sigurno malo došla k sebi nakon ovoga pogotka. Ništa iz cijele ove situacije i Kukča nije uspio dobro zahvatiti loptu. I ovo će biti lopta samo za Živkovića da se malo odmori, da se podignu igrači Dinama, da izađu. Tjera i Živković daleko od svojeg gola. I u ovoj situaciji Dinamo preuzima prvu poziciju u oči posljednjeg kola od Real Madrida. Real Madrid ima 5-0 gol razliku, Dinamo ima 6-1, a kriterij koji se gleda u ovoj situaciji je broj postignutih pogodaka, a Dinamo ih ima više. Kukča. Kukča prema Maieru. Maier. Maier još uvijek s loptom, ali ona je izašla van.
on ju je posljednji dirao, tako da će biti goal out. Tomislav Rukavina smireno djeluje tijekom većeg dijela utakmice. Situacija se raspliče odlično za Dinamo. 3-1 je prednost, ostalo je nešto više od 5 minuta plus sudačka nadoknada do kraja. I sve smo bliže onome da se dogodi situacija koju su priželjkivali u Dinamu, da dvoboj između Real Madrida i Dinama odlučuje o tome tko će ući u finale iz skupine A. Out za Austriju, nema prekršaja nad Kukčom i lopta je za Živkovića. Otkako se igra ovaj turnir, to je od 2003. godine, Dinamo samo jednom nije bio u velikom finalu i to je bilo prošle godine kada je Dinamo na kraju završio na 7. mjestu. Šipoš u borbi za loptu, nije uspio doći do nje. Dakle, samo prošle godine Dinamo nije bio u finalu, u svim izdanjima prije toga došao je do velike završnice, jedino 2011. nije uspio pobijediti, tada je bio bolji kijevski Dinamo. Očišćena lopta. Austrija nastavlja sa svojim pritiskom u završnici susreta, treba izdržati još ovih nekoliko posljednjih minuta do kraja i onda proslaviti vrijedno zasluženu drugu pobjedu na turniru. Hochreiter. Lukić, Grančić. Majer. Maroš je izgubio loptu. Prilika je za brzu tranziciju Dinama. Čolina i Đira vuku. I Đira nije tamo uspio provući loptu pokraj Lukića, Grančića. No, neće uspjeti. S druge strane, ni lopta proći pokraj Jelenića. Bježi lopta u aut. Dakle, bit će za Dinamo. U slučaju da utakmica završi ovim rezultatom, odnosno pobjedom Dinama, Austrija Beč će se u posljednjem kolu protiv Ferencvaroša boriti za treću poziciju u skupini, odnosno za mjesto koje će voditi u borbu za plasman za petu poziciju. No, prvo da ispratimo ovaj napad Austrije, još jedna dobra reakcija Jelenića, još jednom je uspio skinuti loptu s noge napadača Austrije. Živković čeka da se makne od njega Edelhofer kako bi ispucao loptu. Bejić. Prilika da Dinamo napokon dođe do posjeda i malo sačuva loptu, no Ljubić ima poteškoća s čuvanjem lopte. Velika borba Ljubića, uspio je sačuvati i uz pomoć Pranjića lopta ostaje kod Dinama. Lukić, Grančić prema Hitneru, treba ga sada pritisnuti, ne smije loptu uzeti u ruke. Odličan pritisak Čoline i Šipoša. Pesel, Hochreiter, Kukča za Prokopa, Kukča. Stigli su se vratiti u obranu Dinamovi igrači i postaviti se. Majer i ne može proći Majer pokraj Đire. Out
za Dinamo. Fenomenalno oduzimanje lopte Marka Đire. Ušli smo u posljednju minutu ovog osnovnog dijela utakmice. Još je ostala sudačka nadoknada nakon što ona istekne. Imali smo tu jednu pauzu od jedne minute, možda čak i dvije, kada su igrači predahnuli sredinom drugog poluvremena. To je bilo to. I sada se lopta odbila do Majera. Prilika je za Austriju. Ovo bi moglo biti opasno. Majer povratna lopta i preko gola odlazi udarac. Ništa od cijele ove situacije. Ostaje i dalje 3-1. Pogledajmo još jednom. Povratna lopta u sredinu. No, na kraju ništa od svega ovoga. Udarac je uputio Mesijah Kukća. U ovom trenutku istekla je 80. minuta, ušli smo u sudačku nadoknadu koje neće baš biti, već je Davor Bertol označio kraj utakmice. Dinamo je pobjedio Austriju 3-1. Strijelci Briški, Špikić, Kapitanović, Majer je zabio za Austriju i treba napomenuti, sva tri pogotka stigla su nakon udarca iz kuta. Dinamo će u posljednjem kolu igrati protiv Real Madrida i taj dvoboj će nam dati ime finaliste, odnosno pobjednika skupine A. I sigurno smo uvjereni da Dinamo može pružiti kvalitetan otpor Realu, a odjeknula bi ta vijest da zagrebački Dinamo pobjedi madridski Real. Idemo na reklame. Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Batnis i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Sočni pjenasti bomboni i hrskavi kakao flips. Isprobaj dva nova Dorina opusa. Dorina Banana Batnis i Dorina Coco Puffs. Dorina, koji je tvoj okus sreće? Dinamo je ostvario vrijednu pobjedu.